Jeste li odlučili? Znate li koja je presuda stvarna, a koja je izmišljena? A odgovor je... Prva. Prvu smo izmislili. Zbog posjedovanja 2 grama marihuane, djevojci izričem kaznu od godinu dana zatvora. Začudili biste se kako je teško izmisliti neku skandaloznu zvučeću presudu u Hrvatskoj, a da je već neki hrvatski sud nije ranije donio. Ove dvije presude. Gospodina biznismena koji je prošao kroz crveno svjetlo na raskrižju i pritom automobilom usmrtio mladog muškarca, a za što je zapriječena minimalna kazna od 3 godine zatvora, osuđujem ga na 2,5 godine zatvora. Stariju gospođu koja je bez dozvole prodavala povrće i izrađivala 50 kuna dnevno na taj ilegalan način, osuđujem na novčanu kaznu malo manju od 20.000 kuna. Presude su donesene, ali ne smijemo pričati o slučajima niti o sucima koji su te presude donijeli. Jer su ovi videi posvećeni Međunarodnom danu borbe protiv korupcije. Dovesti nekog hrvatskog suca u kontekst korupcije, to su skupe duševne boli. Ali više o tome zato u sljedećoj epizodi našeg reality showa Pravosuđe, krivosuđe. I čestitke svim dobitnicima naše nenagradne igre.